na dnevni red i eventualna mogućnost da se on kandidira. Mi smo o tome razgovarali, moj je dojam bio da je on bio vrlo zainteresiran za to. Što se dogodilo u posljednjih nekoliko dana da je on odustao, to bi bilo dobro da on o tome nešto kaže. Ako se ne razumije, on o tome ne želi govoriti. Mislim da je imao prigodu da je taj Kajrosov čuperak sada bio na raspolaganju, da će biti u budućnosti na ovaj način, kako se sada posložila politička situacija u gradu Zagrebu, teško. Dakle, mi smo bili spremni podržati ga kao svojevrsnog nadstranačkog kandidata i mislim da je imao prigodu učiniti za Zagreb i više od ovoga što će sad učiniti kao privremeni ravnatelj fonda. Dobro, razgovara. Ne znam ko to pušta, te informacije u medije, koje su apsolutno netočne, pogotovo nekako insinuiranje o tome da HDZ želi neku daljnju suradnju sa gradonačelnikom, koji se on protiv ta teza, ne znam odakle je došlo, prvo netočno je i čak je za mene osobno kao predsjednika vlade iritantno. Pa ja sam rekao. Evo, ja sam vam rekao da ne znam, naš razgovor... Ne znam da li ste vi mene dobro slušali sad. Jesam. Ako ste me dobro slušali, onda je jasno. A koji su razlozi? Pitajte njega, ja samo govorim da ovo što je izašlo u medije juče i s te strane možemo izraziti zadovoljstvo. Ja ću još jednom ponoviti, dakle nikome u vladi, nikome u stožeru cijelih ovih 12 mjeseci koliko smo suočeni sa pandemijom, ne da nije bilo drago, da smo bili vrlo razočarani da moramo donositi mjere restriktivnog karaktera. Istodobno Hrvatska, kada usporedite sa drugim zemljama, nije imala nikada takozvani kompletni lockdown, nije imala nikada niti policijski sat. Ja recimo smatram da to uopće nije u kulturi hrvatskog naroda, da nije u normalnim okolnostima te perspektivniju gospodarsku, pa ako želite i turističku sliku, u nekoliko mjeseci. A što službama ovim koje su sada? S kojim službama? Pa i svugdje po gradu i na Sljemenu i svugdje, znači to očito nije prema epidemiološkim mjerama koje su trenutačno na snazi. Ja bi li trebalo kažnjavati? Da su preporuke jasne, da postoji odgovornost svih, jer razumijem da je sada lijepo vrijeme, da je ljudima dosta nekoga restriktivnijeg načina života, ali ja tu mogu samo kao predsjednik vlade apelirati da ljudi budu odgovorni i na zdrav razum. Mi ćemo sada za 25 minuta biti na Mirogoju, gdje ćemo ispratiti profesora Miroslava Tužmana, to je COVID-a, ono prošlo čini mi se 5-1. Puno je ljudi koji su premijerni. Moramo pokazati svoje osjećanje prema onima koji su krhkoga zdravlja, koji su ugroženi. Mi nismo došli u situaciju da nam je funkcionalnost zdravstvenog sustava došla u pitanje i činimo sve što možemo da se na najmanje bolan način borimo protiv ove epidemije. A veliki doprinos tome su dali naši sugrađani, odgovorni ponašanje, ako eskalira ponašanje gdje ćemo se dovoditi u rizike, treba tu veliki stručnjak biti da će epidemija ponovno rasti, to je sasvim jasno. Ima li prostora da se možda dodatno im se daju nekakvi novci, ne znam što su još tražili, oslobađanje parafiskalnih nameta i slično? Dobro, tu su dvije stvari. Jedna su konkretne mjere koje se odnose na svojevrsnu kompenzaciju i očuvanje radnih mjesta, dakle naknade poslodavcima za plaće radnika, 4000 kuna, različite mjere za parcijalno radno vrijeme, mjere koje se odnose na fiksne troškove, mjere koje se odnose na likvidnost. Ja sam danas u uvodu vlade kazao, mi smo dali više od 9 milijardi kuna isplaćeno. Prvim vremenom ono što je država